Pašalić će malo prokomentirati rezultate. Krenimo mi sa pitanjima. Evo ga, vi ste jedan od nositelja liste u 9. izbornoj jedinici. Zanimljivo je da na izbore izlazite na listi Jedino Hrvatska, iako ste predsjednik Hrvatskog bloka. Jedino Hrvatska je koalicija stranaka, udruga istaknutih pojedinaca, nastala prije svega zbog izlaska na ove parlamentarne izbore. U koaliciji u kojoj se nalazi i Hrvatski blok, nalaze se i druge stranke, nalazi se Hrvatsko-slobodački pokret, nalazi se Hrvatski generalski zbor, tu je i udruga utemeljitelja HDZ-a, tu su istaknuti pojedinci kao što je gospodin Jović, međimurski demokršćani. Dakle, mi smo više od godinu dana radili na projektu objedinjavanja hrvatskih državotvornih desnih grupacija, zbog toga što je iz svih dosadašnjih iskustava vrlo jasno da te grupacije izlazeći samostalno na izbore zapravo rade za druge, jer najčešće ne prolaze izborni prag. I tada 15 do 20% birača nisu predstavljeni u parlamentu ili na lokalnim razinama zato što je došlo do usitnjavanja i mrvljenja tog biračkog tijela. Da bi to spriječili, da bi uistinu u Hrvatskom saboru se čuo glas i tog dijela biračkog tijela koje je po mom sudu istinsko hrvatsko, državotvorno, katoličko, tuđmanovsko, bilo je nužno napraviti projekt objedinjavanja. I tako je nastao projekt Jedino Hrvatska, Hrvatski blok jedna od članica te koalicije i ja sam u sklopu te koalicije jedan od nositelja liste. Evo, Jedino Hrvatska vjerovatno ima još neke posebnosti osim što je zajednička lista. Koje bi one bile? Prije svega to su naša programska načela. Dakle, to su ciljevi s kojima ulazimo u izbore, s kojima smo ušli u izbore, predstavljajući ih hrvatskoj javnosti, boreći se da birači prepoznaju te vrijednosti i mobilizirajući one koji te vrijednosti prepoznaju kao svoje da glasuju za nas i da nam pomognu kako bi na ovim izborima uistinu nekolicina nas izišla na izbore. To nadalje baziramo na činjenici da su 3 predsjednička kandidata iz prošlih izbora u ovoj koaliciji. To je general Rojs, to je Ante Kovačević, oni su kandidati u 6. izbornoj jedinici, Rojs je nositelj, a gospodin Kovačević je drugi na listi, i ja koji sam kandidat u 9. Mi kad zbrojimo sve naše rezultate iz prošlih predsjedničkih izbora, u svim izbornim jedinicama se prolazi prag. Dakle, to je jedna od tih posebnosti. Ova temeljna načela za koje se mi zauzimamo su također, po mom sudu, jako dobra i također bitno različita od velike većine svih drugih lista koje su ušle u parlamentarni izbor. Tih načela je 5. Prvo je za očuvanje suverene Hrvatske države izborene u Domovinskom ratu. Drugo je protiv rasprodaje domovine. Treće je za demografsku obnovu i zaštitu života od začeća do prirodne smrti. Četvrto, protiv ulaska u Zapadni Balkan, Europsku uniju i NATO. I peto, za Hrvatsku federalnu jedinicu u BiH. Mislim da su to elementi koji nas čine različitim od drugih i vjerujem da će to oni birači koji dijele to mišljenje podržati na izborima.